Možeš li pogoditi sve tražene riječi od 8 slova? Za svaki zadatak imaš 10 sekundi vremena. Svaki tačan odgovor ti donosi 1 poen. Da li ste spremni? Počnimo. Koju riječ tražimo? Botanika. Koji dragi kamen tražimo? Dijamant. Koju riječ tražimo? Porculan. Koji mineral tražimo? Magnezij. Koji odjevni predmet tražimo? Rukavica. Koji predmet tražimo? Padobran. Koju riječ tražimo? Kabanica. Koji citrusno voće tražimo? Bergamot. Koju ribu tražimo? Pastrnka. Pogodi traženu riječ. Uniforma. Pogodi životinju. Antilopa. Koju tvar tražimo? Kiselina. Koje nebesko tijelo tražimo? Asteroid. Koju ljekovitu biljku tražimo? Kamilica. Koju riječ tražimo? Orhideja. Koju riječ tražimo? Piramida.
Koju riječ tražimo? Reporter. Koju riječ tražimo? Brodolom. Koji kolač tražimo? Tiramisu. Koje voće tražimo? Lubenica. Koji instrument tražimo? Saksofon. Koju riječ tražimo? Restoran. Koju riječ tražimo? Periskop. Koju riječ tražimo? Nesanica. Koju znanost tražimo? Medicina. Koju riječ tražimo? Jorgovan. Koju riječ tražimo? Kontrast. Pogodi traženu riječ. Budilica. Koju riječ tražimo? Kromozom. Pogodi traženu riječ. Konzulat. Koliko ste riječi uspjeli pogoditi? Napišite nam svoj rezultat u komentare ispod videa.